poštovanje, živjeli. Živjeli, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, živjeli. Dobro, poštovanje, živjeli. Evo ih, gledaj ih. Evo je. Ajmo, uzmite. Gospodin Milan Bandić već godinama obnaša dužnost gradonačelnika grada Zagreba. Dokazao se svojim radom i zapravo pokazao kako se vodi briga o gradu, o svakom dijelu grada, kako to izgleda kada čelni čovjek grada itekako vodi računa da mu svaki dio grada dobije ono što treba, kada vodi računa o svakom građaninu, kada je socijalno osjetljiv i kada radi od jutra do mraka i pošteno odrađuje svoj posao. Živjeli. Ja radim po malo čiste zvuke.